700 čaša spremno je za 4. našičku večer vina u Perivoju. Spoj mladog vina, slavonskih delicija, povijesne šetnje i dobre glazbe svake godine privlači sve veći broj ljudi. Iz grada ističu da je ova manifestacija samo jedna u nizu koje spremaju, te kako im je cilj organizirati barem jednu mjesečno, ne bi li ljudi diljem svijeta Našice prepoznali kao poželjno turističko odredište. Nektar bogova i ove godine ispijat će se u našičkom čarobnom Perivoju. 4. po redu večer vina u Perivoju održat će se 18. siječnja 2025. godine. Do sad smo upoznali naše posjetitelje i sa povijesti našeg Perivoja, sa crticama iz života Dore Pejačević, sa važnim obljetnicama koje su se obilježavale u našem gradu. Ove godine ćemo ih upoznati sa povijesti vinarstva i vinogradarstva našičkog kraja. Uz okuse mladog vina osvrnut će se i na doba obitelji Pejačević kada je vinogradarstvo bilo cijenjeno i razvijeno. Za taj povijesni aspekt zadužen je Zavičajni muzej. Zanimljivo je zapravo istaknuti da ovaj kraj uistinu ima što reći o ovoj povijesti. Dakle, pratit ćemo tu povijest čak od rimskog razdoblja. Ići ćemo preko srednjega vijeka gdje je vjerojatno i vašim slušateljima i gledateljima poznato da Našice imaju jednu bogatu povijest viteških redova templara pa Franjevaca u našičkom kraju, a naravno povijest katoličke crkve neodvojivo je vezana uz povijest vina i vinogradarstva. Ići ćemo prema 18. stoljeću, prema razdoblju kada je obitelj Pejačević ovdje doseljena i sad da ne otkrivam sve karte, doći ćemo zapravo do 21. stoljeća. Dakle, bit će to jedna zanimljiva i šetnja kroz povijest, ali i šetnja kroz Perivoj Našičkog dvorca. Povijesnu šetnju realizirat će kroz žive slike, odnosno kostimiranim vodičima. S obzirom da Eno ne ide bez gastro, uključeni su i našički lovci koji će se pobrinuti za slavonske delicije. Manifestacija započinje u 17 sati sa jednom vinskom šetnjom kroz naš Perivoj. Na nekih 11-12 postaja će vinari, naši lokalni i nešto gostiju sa požeške strane prezentirati vina. Uz svaku od tih postaja će biti ispričana priča. Kad se posjetitelji vrate iz šetnje Perivojem, ovdje kod posjetiteljskog centra biti će također degustacije vina, hrana, slavonske delicije, čobanac, kobasice, slanina. Cijena ulaznice simboličnih je 10 eura, a uključuje neograničenu konzumaciju pića te jedan bon za hranu. Ove godine osigurali su 700 čaša jer do sada se uvijek tražila i jedna više. Interes se pokazao iznad očekivanja. Svaku godinu smo i dogradili to događanje i sa jednom i kulturnom, ali i promidžbenom pričom prije svega za naš grad, što nam je i osnovni cilj. Večer vina u Perivoju, čak i kad su najveće hladnoće bile, kad su debeli minusi bili, posjećenost je bila izuzetno velika i stvorimo upravo onu klimu ovdje zajedništva na jednom malom prostoru. Kad obiđemo sve štandove, na jednom malom prostoru na više mjesta se loži vatra, peku se kobasice, slanine, pije se vino, čaj, sokovi i uz muzički sadržaj stvarno jedna divna manifestacija. Za glazbu će se pobrinuti Posegana benda, broj ulaznica je ograničen, stoga požurite po svoju.